večer, dobrodošli u Newsflash Glas Amerike na hrvatskom jeziku. Iz emisije izdvajamo. U svjetlu skandala s korporacijom AIG predsjednik Obama pozvao na reformu financijskog sektora. Ekonomija je glavna tema dvodnevnog puta predsjednika Baracka Obame u Kaliforniju. Na skupu pred oko 1300 pristaša u gradiću Costa Mesa, snažno pogođenom recesijom, predsjednik Obama je podsjetio da je od svog prethodnika naslijedio neprilike u financijskom sektoru, ali je i dodao da je on odgovoran za sređivanje prilika. Predsjednik Obama je rekao da je svjestan ogorčenja javnosti zbog isplate $165 milijuna čelnicima kompanije AIG, u čiju je sanaciju vlada ubrizgala više od $170 milijardi. Zbog ovog skandala republikanci žestoko kritiziraju ministra financija Timothya Geithnera, no Obama mu je dao podršku. U Washingtonu svi upiru prst krivnja jedni od druge. Ja preuzimam odgovornost, ja sam predsjednik, rekao je Obama, ali nije preuzeo i krivnju, dodajući kako njegova administracija nije sklopila sporne ugovore. Ipak naglasio je učinit ćemo sve kako bismo ispravili stvar, te je najavio napor za reformu financijskog sektora. Ovu priliku iskoristio je i za kritiku onih političara koji su se prethodno protivili vladinoj regulativi. Prije nekoliko godina oni su se žestoko usprotivili pokušajima za vladinu regulativu nagradnih bonusa direktora, tvrdeći da se vlada nema što tu miješati, a sada su ti isti ljudi iznenada ogorčeni, kazao je američki predsjednik. Edward Liddy, direktor kompanije AIG, izjavio je u Kongresu da je od djelatnika kojima je isplaćeno $165 milijuna nagrade zatražio da vrate barem dio tog novca. 298 djelatnika uprave AIG-a dobilo je $100,000 ili više. Liddy je do kongresne dvorane u kojoj se održavala rasprava stigao uz policijsku pratnju, ali ništa ga nije moglo zaštititi od ljutnje na koju je naišao. Premda Bijela kuća tvrdi da je o isplati doznala tek prošlog tjedna, Liddy je izjavio da je direktor Središnje banke Ben Bernanke raspolagao informacijama još u studenome prošle godine. U međuvremenu zastupnički dom Kongresa već danas bi mogao donijeti zakon kojim bi se uveo 90% porez na nagradne bonuse onih djelatnika čiji godišnji obiteljski prihodi prelaze $250,000 i uposlenih u kompanijama koje su dobile najmanje $5 milijardi potpore u vladinom novcu. S poboljšanim sigurnosnim prilikama u Iraku američka vlada sve se više usmjerava na obnovu, no kako kaže Stuart Bowen, glavni revizor američkih napora za obnovu, brojni projekti obilježeni su nepotrebnom potrošnjom, malverzacijama te lošom gradnjom koja ne udovoljava postojećim standardima. Bowen je naveo primjer kako su neki pripadnici američkog inženjerijskog korpusa pokušali prikriti $13 milijuna namijenjenih obnovi koji su u međuvremenu vraćeni iračkoj vladi. Od ukupno $21 milijarde u fondu za obnovu Iraka dosta je novca izgubljeno, tvrdi Bowen. Procjenjujem da je od novca namijenjenog obnovi zloupotrebljeno oko 15 do 20% od tog iznosa, odnosno oko 3 do 4 milijarde dolara. Ovaj američki dužnosnik navodi da su novac krali irački dužnosnici. Još uvijek postoje veliki problemi u Ministarstvu nafte, Ministarstvu trgovine i Ministarstvu obrane, no korupcija je raširena posvuda. Bowen očekuje da će u Iraku biti otkriveni još deseci milijuna dolara otuđenog novca namijenjenog obnovi. Britanska glumica Natasha Richardson umrla je u 45. godini života od posljedica pada na skijanju. Ona je u ponedjeljak pala na stazi za početnike na skijalištu u Kanadi, te nije imala vidljivih ozljeda, ali kasnije je pozlilo. Nakon toga prebačena je u bolnicu u New Yorku u pratnji supruga, također glumca Liama Neesona. Međutim, ispostavilo se da imala teške ozljede mozga, umrla je sinoć u bolnici okružena prijateljima i obitelj. Natasha Richardson je bila poznata kazališna i filmska glumica, dobitnica nagrade Tony za nastupe na Broadwayu, kćerka inače redatelja Tonija Richardsona i britanske glumice Vanessa Redgrave, a u braku s Liamom Neesonom ima 2 sina od 12 i 13 godina. NBA Boston Celticsi su tek nakon produžetka svladali Miami Heat 112-108. Paul Pierce postigao je 36 poena za Celticse. Zanimljivo je da su obje ekipe nastupile bez ponajboljih igrača koji su ozlijeđeni. U redovima Miamija nije bilo Dwayna Wadea, a kod Bostona pauzirali su Kevin Garnett i Ray Allen. Gledali ste Newsflash Glas Amerike iz Washingtona. Hvala na pozornosti i želimo vam ugodan ostatak večeri.